Iako su i dalje izbori glavna tema u našoj zemlji, ipak nisu samo u Bosni i Hercegovini. I naše komšije svakodnevno izvještavaju, komentarišu, pišu i analiziraju rezultate izbora, koji još uvijek nisu konačni. No, hajde što se mediji bave nama, o Bosancima i Hercegovcima, ali i o našim vrlim političarima, komentariše se na diplomatskim susretima. Pa su tako Andrej Plenković i Kolinda Grabar-Kitarović, Tuđmanovi nasljednici, s vodećim čovjekom NATO-a spomenuto tabirili. Diskretna kuknjava za Čovićem, naravno. Bosna i Hercegovina treba naše ponovno zalaganje u izgradnji institucija i osiguranju ravnopravnosti svojih konstitutivnih naroda i građana. Dejtonski mirovni sporazum, a i Washingtonski koji mu je prethodio, temeljima su današnje Bosne i Hercegovine. Sva odstupanja od ta dva sporazuma u Bosni i Hercegovini samo su stvorila neravnotežu između tri konstitutivna naroda. Podsjećam da već godinama upozoravam na tu diskrepanciju između izbornog zakonodavstva u Bosni i Hercegovini i odluka samoga suda, Ustavnog suda same Bosne i Hercegovine, kao i odluke nekih međunarodnih sudova. Osobno ću se nastaviti apsolutno zalagati za dobrobit naše susjedne države, za opstojnost i prava hrvatskoga i svih ostalih naroda i građana Bosne i Hercegovine. Smatramo da nije dobro kada unutar federacije, dakle federacija kao jedna izborna jedinica, jedan narod izabere predstavnika u predsjedništvu drugom narodu. Analiza izbornih rezultata nedvojbeno pokazuje kako je novi član predsjedništva, gospodin Komšić, izabran neuvjerljivo, nego praktički vrlo, vrlo uvjerljivom većinom bošnjačkih glasova u odnosu na glasove koje je dobio dosadašnji član predsjedništva Dragan Čović kao kandidat sa najviše potpore hrvatskih glasova unutar Bosne i Hercegovine. A šta je nakon sastanka poručio glavni sekretar NATO-a? Razgovarali smo i analizirali situaciju u ovoj regiji, a posebno smo se osvrnuli na izbore u Bosni i Hercegovini. NATO i dalje ostaje predan stabilnosti i sigurnosti u ovoj regiji i računa da će Hrvatska nastaviti igrati konstruktivnu ulogu. Ništa posebno očito. Ipak svjetski zvaničnici malo više diplomacije uključuju u svoja djela, za razliku od naših komšija. Reći će šta misle, pa kud puklo da puklo.